ono što će biti nit vodilja ove propovjedi jest pokušaj da odgovorimo na ovo pitanje koje su farizeji odmah na početku što smo čuli u evanđelju postavili Isusu: učitelju, tko li sagriješi, on ili njegovi roditelji, te se slijep rodio? Poveznica između grijeha i bolesti. Je li bolest Božja kazna ili nešto drugo? Kad se susretnemo sa bolešću, svakako je to vrlo blizak susret sa smrću, jer tu dolazimo pred zid, imamo svoje granice, pogotovo ako je bolest teška, život dolazi u pitanje, pa bio mlad ili star, čovjek pomisli na onaj susret sa Gospodinom, ako je vjernik. Bolest i patnja su neriješeno pitanje ljudi svih vremena, a odgovor ovisi o shvaćanju svijeta i silama koje njime upravljaju. Oduvijek je čovjek i ono što ćemo nazvati primitivni čovjek na početku ljudskoga roda osjećao da ima nešto što ga nadilazi. I danas i onaj koji kaže da ne vjeruje osjeća da nešto postoji iznad, da nešto upravlja, da nije čovjek gospodar nad svime što ga okružuje. I kad je vidio i da sjevaju munje i da pucaju gromovi, da pada kiša tamo negdje odozgora, netko to mora slati, netko mora upravljati time, odakle sada to? Znači, postoji netko, nešto. Nazovimo to nekakvim bogovima, šta god to bilo. I sve ono što je bilo loše po čovjeka, a kako je čovjek znao? Pa osjetio je na vlastitoj koži. Ako su bile elementarne nepogode, bilo je loše po njega. Ako je bila bolest, loše po njega. Znači, netko odozgora izaziva. Da li je to kazna tih bogova zato što se čovjek nije dobro ponašao i umilostivio te bogove? Shvaćali su neki da su to neki zlodusi koji uzrokuju te bolesti i sva negativna događanja. I da bi se pomirilo, vrše se egzorcizmi ili se zaklinju bogovi javnim molitvama i žrtvama. To je čisto na prirodnoj razini. No, u židovstvu već nije samo prirodna razina. Traži se smisao bolesti u religioznom smislu. U nacrtu spasenja. Što znači bolest za onoga koji je njome pogođen? Ako Bog upravlja svime, onda se i za bolest traži božanski uzrok. Jedni shvaćaju da je bolest kao udarac kojim Bog kažnjava. Ako si bolestan, onda si sigurno sagriješio. Netko je kriv, nisi bio pravedan pred Bogom, jer ako hodiš s Bogom, ako izvršavaš sve obveze, sve zakone, sve zapovjedi, nema šanse da ti se bilo što dogodi. Bilo je i takvo shvaćanje. Nekima možda odzvanja u ušima ili im se zbog nečeg usjeklo ono: oci jedoše kiselo grožđe, sinovima trnu zubi. Kao da je moguće jednako tako da netko ispašta, da nekoga zadesi zlo ili neka bolest zato što su njegovi roditelji sagriješili. I zato imamo i ovdje ovo pitanje: učitelju, tko je kriv, on osobno ili njegovi roditelji? Jednostavno, zbog toga što čovjek vidi da Bog upravlja svime i vjeruje, vidi nekako i grijeh da postoji u svijetu i povezuje nekako bolest i grijeh. To starozavjetni čovjek. Ono što je potrebno da bismo mi razumjeli što je istina naše vjere, da bismo mogli uopće krenuti u razmišljanje o ovom, jest da priznamo da grijeh kao takav, nije Božji proizvod, nego čovjekov. Bog je stvorio savršenog čovjeka, dobroga čovjeka, ali čovjek je sagriješio i to moramo priznati da bismo mogli ići dalje. Čovjek
prvi ljudi, istočni grijeh, šta god to bilo, kako god se dogodilo, u začetku je toga. I zbog toga grijeha došlo je do poremećaja u svijetu. I zbog toga su nastale i bolesti. No, ako je starozavjetni čovjek i smatrao jednim dijelom povijesti da je bolest kazna za grijeh, ipak to nije tako ostalo. Danas, kada kažemo, znademo da Bog upravlja svime, pa tako svim našim životom, kada vidimo oko sebe puno zla, kada vidimo i bolesti, kada se nekome rodi već bolesno dijete ili sam oboli, možemo reći u pobožnom nekakvom rječniku, a Božja volja. Opasan je to govor. Božja volja da mi se rodi bolesno dijete, slijepo od rođenja, možda oštećenih ruku, nogu ili bez ruku, bez nogu, paralizirano. To Božja volja. Kakav je to Bog? Dobar Bog, a tako što želi? Njegova volja. Jedno je što Bog dopušta da se dogodi, što dopušta da zla još uvijek ima u svijetu, u povijesti, što dopušta da se rodimo neki bolesni, ili osakaćeni, ili slijepi, ili gluhi, jer u konačnici to neće tako zauvijek ostati, što to dopušta i što će u konačnici sve biti dobro, a drugo bi bilo, što bi bilo jako loše, da on to želi. On to ne želi. I takvog Boga ne bi nitko od nas prihvatio. Ako shvatimo da je to Božja volja, onda se možemo s pravom ljutiti na Boga i okrenuti mu i leđa. Ako taj Bog želi da se moje dijete rodi slijepo. Isus upravo pokazuje da bolest nije nikakva kazna za grijehe. Po ovom ozdravljenju koje je on učinio ovome slijepcu, on očituje da se proslavi Bog. Proslavlja Boga tim činom. Isusova čudesa uvijek su bila pokazatelj da je on od Boga poslan, da je on suvereni gospodar, da je on moćan i izliječiti. I u konačnici, dok su se dogodila određena izlječenja za njegovoga života, za tih, što kažemo, 3 godine javnoga djelovanja, javnoga života, a vidimo da nije izliječio sve, izliječio je mnoge. Nije u tome bit. Izliječio je mnoge da bi pokazao da bolest nema zadnju riječ, da će u konačnici sve biti dobro. I danas je dao nekim ljudima moć i sposobnost da se izliječe. Mnoga izliječenja su se dogodila, upravo su bila potvrda nečije svetosti, da se neko slavi na oltar. I danas ima takvih izvanrednih događaja ozdravljenja. Ali u onom redovitom smislu, oni su i nama i dalje znak. Ljudi, braćo, djeco, kao da kaže Bog, ja sam i danas s vama. Ja vas nisam ostavio, ja vam i danas dajem znakove po ovome, da sam tu. Isus je ponio sve bolesti, sve naše boli na sebe. U konačnici, kako stoji u Svetom pismu, ni boli, ni tuge, ni jauka, ni suza neće biti, ništa od ovoga. Ali dok smo u ovoj, kako mi znademo reći, dolini suza, ne možemo od toga pobjeći. I događa se jedan apsurd što Isus pokazuje svojim prihvaćanjem svih naših boli na sebe. On je onaj sluga, patnik, sluga Jahvin kod Izaije, naše boli ponio. Pokazuje da je on s nama u boli. Neće nas je osloboditi, ali će biti s nama.
Onaj tko ima iskustvo složit će se sa mnom da u konačnici ništa tako čovjeka ne može oblikovati, tako omekšati njegovo srce, učiniti ga plemenitim kao što ga može patnja. Ali ne mazohistička patnja koju ću prihvatiti zato što uživam u tome, ne. Nego ona patnja koja se živi sa vjerom, koja se živi grleći raspetoga na križu. Tu se događa najjači susret i osjećaj i dodir ljubavi. Mnogi sveci, između njih i Terezija Avilska, u svojim bolima je doživjela stvarni dodir Isusa Krista. I tolika su svjedočanstva da neki koji su imali doživjeli taj susret sa živim Bogom upravo u svom bolesničkom krevetu, su se bojali da će im Bog maknuti to. Nama to može djelovati ludo. Ali to je njihovo iskustvo, ja ga dijelim sa vama. Sveta Terezija je bila jako bolesna Avilska, ova karmeličanka. Nekoliko godina imala je srcobolju, tuberkulozu. Kad je ušla u samostan, onaj vrlo strog način života i prehrane učinio ju je vrlo osjetljivom, navukla se tu srcobolja, tuberkuloza, grčenje živaca. Onda su je vodili kojekakvim nadriliječnicima, onda ju je postalo još gore. Otac ju je onda na kraju uzeo k sebi, tamo su je njegovali, ali nitko je nije smio ni pipnuti jer strašne boli joj je to uzrokovalo. Skoro je i umrla, već su je htjeli i pokopati, ali otac, očinski instinkt, nekako je osjetio da još bilo kuca i nije dozvolio da sačekaju. Skoro je tamo, kad je ležala u krevetu, su je zapalili, su se svijeće srušile, pa je, kad je progledala, imala i voska na očima. I kad je došla nekako k sebi iz te kome, iz te zamrlosti, upravo se utjecala svetome Josipu. Pobožnosti, vršila molitve i vjerovala da može pomoći. I nakon određenog vremena digla se, prohodala. Oporavak je bio nekoliko godina. I od tada njezino veliko štovanje prema svetom Josipu i od 16-17 samostana koliko ih je osnovala, 13 ih je nazvala njegovim imenom. No, da se vratim Isusu, koji nam prilazi u naše boli, u naš život, gdje ga tu susrećemo možda najjače, najživlje. Što nam u konačnici ostavlja u baštinu? Ako je On s nama u boli, onda u svakom bolesniku trebamo i moramo, gotovo podmoramo, On to traži od nas, da gledamo njega, njegov lik. Više nije jedan bolesnik nekakav prokleti čovjek koji zbog svojih grijeha nešto ispašta. Ne. Mi možemo ispaštati zbog vlastitih grijeha, konkretno ako sam ukrao nešto, ako su me uhvatili, premlatili, pa ne ispaštam to zbog Boga, nego zbog svoje, zbog toga što kršim zakon ili me neko uhvatio. Nekakve posljedice, ako nezdravo živim, ako se nezdravo hranim, ako pušim, ako pijem, što će jednog dana uništiti moj organizam, e pa nije, i onda me zatekne nekakva bolest, sad je Bog kriv. Nije, znači postoje neke posljedice za naše grešne navike, naš grešni život i sve to. Ali postoje stvari za koje nismo krivi. I zatekne nas nešto što nismo niti očekivali. I kad nas zatekne, kada to nosimo, prihvaćamo sa vjerom, i kad drugog gledamo u takvom stanju, u njemu trebamo gledati Isusa. Što god učiniste jednome od ovih mojih najmanjih, meni učiniste. Pjevamo onu pjesmu sad u korizmenoj vremenu, kruh svoj s gladnim dijeli i bolesna pohodi, pjevamo. Zato odgovor na ovo pitanje koje na početku su postavili učenici, tko je sagriješio, mi sad danas znamo odgovor. Nije bolest posljedica grijeha,
ali je, pošto je Bog ušao u sve pore našega života, mogućnost da susretnemo živoga Boga. I ovo tjelesno izlječenje upućuje na nešto drugo koje je još veće od toga, a to je na naše duhovno izlječenje. U konačnici, ovo tijelo, zdravo ili bolesno, raspašće se ovako kako jest, postaće prah. Uskrsnut će duhovno to tijelo koje jest, bit će divno, nepodložno bolesti, nepodložno bilo kakvom zlu. Ali duh je onaj duša koji će odmah pred Gospodina. Isus to ozdravlja. To je mu je bitnije. I ovo tjelesno ozdravljenje ovog slijepca upućuje na to da je on svjetlo svijeta. Da je on koji rastjeruje tmine ovoga svijeta, tmine grijeha. Da je on svjetlo koje nikad ne zalazi. I da budemo zagledani u to svjetlo, da živimo od toga svjetla i da mi budemo prenosioci toga svjetla. Pa na kraju, braćo i sestre, ne budimo ni slijepi, ni gluhi za ono što Isus od nas traži. Vjerujmo mu. Zazivajmo. Dozvolimo mu da zaista pronikne naše tijelo, duh i dušu. Ne budimo vjernici iz običaja, nego životni, jer smo susreli Gospodina. A susret sa Gospodinom ne može nas ostaviti ravnodušnima, ni jedni prema drugima, ni prema svemu što se oko nas događa. Tada će On djelovati u našim udovima. Tada ćemo mi svijetliti. Ako svijetlim ja, ti, brate, sestro, može svijetliti moja ulica, moj blok, moj stan, dio moga grada. Ako moj grad jače svijetli, svijetlit će jedan dio moje države. Nemamo pojma koliko to utječe. Naš vlastiti angažman, ako živimo u svijetlu, ako vidimo Boga, prepoznajemo njegovu prisutnost u životu, koliko to djeluje na čitav svijet. Zato u svim našim slabostima neka nam Bog pomogne. Neka nam pridoda što nam nedostaje. Jer to znači ime Josip. Neka Bog pridoda. Tek kad smo slabi, onda ćemo biti jaki, jer tek u slabosti ćemo dozvoliti da Bog u nama djeluje. Neka nam u tome pomogne i zagovor svetoga Josipa. Jučer smo razmatrali o prispodobi, o razmetnom sinu i milosrdnom ocu koji ima raširene ruke, a gle, ovdje zemaljski poočim Isusa Krista, drži Isusa sa raširenim rukama, a Isus čini ono što čini njegov otac. Zato, kada ste u potrebi, idite k Josipu. Zagrlite kroz Isusa i kroz svetog Josipa, milosrdnog oca, i predajte mu svoje boli, jer on je moćan sve to staviti na svoje mjesto. Amen.